naša je tema vezana uz djecu. Kako ekrani, televizija, mobitel i laptopi utječu na dječji mozak? Reći će nam naša gošća, psihologinja Sanja Ivanušević-Grgas, ujedno i praktičarka terapije igrom. Dobro vam večer. Dobro večer. Hvala vam što ste izdvojili vrijeme evo za nas. Došli ste u Rijeku radno, pa da vas odmah iskoristimo, da nam malo kažete vaša istraživanja i na čemu radite posljednje vrijeme. Dakle, u kojoj mjeri tehnologija utječe na djecu i zapravo na koju dob najviše? Da, nesumnjivo da utječe jako puno iz samog vrlo jednostavnog razloga što živimo u jednom vrlo digitalnom i tehnološkom svijetu koji utječe na sve nas. Dakle, ne samo da vidimo promjene na djeci na koje se najlakše zapravo promjene uočavaju, nego zapravo vidimo i na nama samima koje smo i mi odrasli smo zapravo na neki način ovisni o našim ekranima. Dodatni problem je što su ekrani sada svugdje, em su svugdje prisutni, em su dostupni jer zapravo imamo te pametne telefone one koji nam sad služe i pokrivaju širok raspon naših potreba. Što se djece tiče, u praksi kada radimo sa djecom i obiteljima, zaista vidimo promjene koje možemo povezati sa vremenom izloženosti ekranima. I vidimo zapravo da su ono u većoj mjeri negativne, jer kada su djeca mnogo previše izložene ekranima, zapravo propuštaju čitav onaj spektar aktivnosti koje su razvojno prikladne i koje ih razvijaju. Nekako na početku kada mala bebica uzme mobitel u ruke pa nauči baratati s njime ili sa tabletom, bude nam slatko i pomalo nas impresionira koliko zapravo brzo uče. Uočavamo zapravo da nekako ih jako apsorbira, da jako privlači njihovu pažnju i ako mi ne ograničimo imamo osjećaj kao da bi mogli biti stalno nad tim spravama. Jel imaju znači igračke mobitele, igračke laptopi, ali ne, ipak njihovi pravi, uvijek mamin, tatin, mobitel, laptop, tablet interesantniji nego igračka. Tako je, dva su jako važna razloga. Jedan je što mala djeca gledaju odrasle osobe koje su konstantno nad ekranima, dakle uče po modelu. S druge strane, sadržaj za djecu su osmišljeni, napravljeni tako da privlače njihovu pažnju. Znamo da je dječja pažnja vrlo kratka, lako otklonjiva, da se stvarno trebamo potruditi da bi je dulje zadržali. A razni crtići, različite aplikacije, programi napravljeni su upravo tako da zadržavaju njihovu pažnju. Vidimo da ima jako puno brzo, vrlo atraktivnih i brzo izmjenjujućih slika koje su upravo zato dizajnirane, da privuku i zadrže dječju pažnju. Dakle, gdje roditelji griješe? Kada treba znači vidjeti da, da je prevršena mjera? Preporuka je zbog načina na koji, dakle, kad gledamo razvoj male djece, znamo da on u prvim godinama života najintenzivniji. I mozak je nekako najplastičniji tijekom prve tri godine, osobito u prvoj godini. I ako dijete provodi vrijeme pred ekranom, ono ne radi ono što mu je nužno potrebno da bi se zdravo razvijalo. Dakle, ono što je maloj djeci, malim bebama u prvoj godini, nužno potrebno je da istražuju vlastitu okolinu. Dakle, da istražuju okuse, mirise, dodire, da isprobavaju vlastito tijelo i da su u stalnoj interakciji sa odraslim osobama. Jedino tako se zapravo naš mozak razvija. Ako malo dijete provodi pred ekranima neko vrijeme, to je za mozak zapravo jednako kao da gleda u zid. Znači, malo dijete ne razumije šta se zapravo tu događa. S druge strane, ga užasno privlači i ne može prestati gledati, a loše je za malu djecu do godinu dana definitivno loše. I zapravo preporuke su do druge, treće godine nula minuta. Znači, nema televizije, nema ničega? Nikakvih. Zaista, to jesu preporuke zbog intenzivnog dječjeg razvoja u tom periodu. Naravno, postoje trenuci i momenti kad moramo preživjeti dan. Znači, kada se stvari tako izdogađaju, da onda pomogne taj ekran, ali neka to bude iznimka, a ne pravilo, i trebamo težiti da to bude u tom najranijem periodu što manje. Kasnije, kako djeca odrastaju u predškolskoj dobi, između dakle, tri godine i polaska u školu do sat vremena, ekrana ukupno. Dakle, bilo da je to laptop, bilo da je to mobitel, bilo da je to crtić, dakle, ukupno 60 minuta. U ranoj školskoj dobi, do 2 sata,
do 2, maksimalno 3 sata u adolescenciji. Što kada smo već, na primjer, u problemu? Evo, mm-hmm. kada vidite da dijete je već maleno pa gleda više televizije, ili ovo koje ima 7 godina gleda mm-hmm. i više od sat vremena televiziju. Što postupiti? Da li im to brani? Da li da im to bude neka kazna ako nešto mm-hmm. naprave, nećeš gledati televiziju? Mm-hmm. Na primjer, evo, kako ih odučiti od toga? Ok. Znači, nekoliko stvari koje moramo imati na umu. Jedno je da živimo definitivno u mm-hmm. svijetu koji je tehnološki i nikako nije dobro za djecu, recimo u toj školskoj dobi, da uopće nemaju kontakt s tim svijetom, da. Jer ih moramo sposobiti za život u ovakvom svijetu. Ako nemaju uopće iskustava, neće niti znati. Dakle, tek onda ćemo ih dovesti u nevolju i njima će tehnologija vladati, a nećemo ih naučiti kako vladati tehnologijom. Uh-huh. Dakle, nekako naš zadatak kao odraslih je djecu poučiti kako vladati tim svijetom. Naravno, djeca će tu puno puta pogriješiti. S druge strane, dobro je nekako u cijelom pristupu imati na umu da kao roditelji često donosimo nepopularne odluke. Uh-huh. Dakle, postavljamo im granice kada se djeca bune i negoduju i bore se za ono što im je važno, što ne znači da mi im trebamo odustati. Dakle, njihovo pravo je da se bore. Dobro. Naše pravo da ostanemo dosljedni, jer znamo da prevelika količina loše utječe na njih, da pače mijenja im mozak na neki način. S druge strane, tu nekako valja se dogovoriti s djecom i odrediti točno granice. Dakle, ok, imaš 2 sata ekrana dnevno, uh-huh. ti odluči kako ćeš ih iskoristiti. Primjerice, da li ćeš 1 sat gledati crtiće, 1 sat igrati igrice, ili ćeš sve iskoristiti na crtiće, ali nakon toga zapravo više ekrana nema. Druga važna stvar je da se prije spavanja nekako izbjegavaju ti sadržaji, zato što su jako pobuđujući, te slike se jako brzo izmjenjuju i to nekako čini djecu jako osjetljivima, podražljivima, napetima. I s druge strane, sama ta svjetlost, priroda te svjetlosti je takva da jako ometa san. Uh-huh. Tako da taj dio također treba imati na umu. Vjerujem da je jako bitan i sadržaj, dakle što se gleda. Znači, apsolutno. Ima li nekih stvari koje ipak su dopustivije od uh-huh. drugih? Pretpostavljam da ima. Je. Jako je velika razlika u sadržaju. Dakle, ako se radi o sadržaju koji su agresivni, koji su nasilni, oni naravno da će utjecati na djecu. A sve je više takvih crtića, nažalost, tako i filmova. Je. Tako je. Djeca se na neki način senzibiliziraju na scene nasilja. Dakle, kad vi pitate petogodišnje šta se najviše voli igrati, on će vam iste sekunde reći volim gledati tu i tu igricu zato što tamo zombi odsjeće glavu tom liku i onda krv ide na sve strane. Što i to priča kao najnormalniju stvar na svijetu. S druge strane, često vidimo da likovi u igricama, crtićima, filmovima, osobito muški likovi, rješavaju konflikte na vrlo nasilne načine uh-huh. i to bude jako cool. Uh-huh. Dakle, nekako onda djeca uče pa gle kako on to dobro riješio, ja ću to na takav način. Dakle, uče i po modelu, senzibiliziraju se na nasilje. Ono što vidimo da se pojačava razina agresivnosti i ako su djeca u ranoj dobi, uh-huh. Osobito prije prve 3, ali u predškolskoj dobi izložena takvim sadržajima, istraživanja pokazuju da se povećava vjerojatnost emocionalnih, ponašanih teškoća i vjerojatnost za probleme u ponašanju kasnije. Imate li općenito neka istraživanja? Evo, gdje smo? U kojoj mjeri sad zaista djeca gledaju televiziju? Dakle, što se tiče zapadnog svijeta, uh-huh. trenutni podatak je 7 sati dnevno. Da gledaju? 7 sati dnevno su pred ekranima. Dobro, koja je to doba? Koja je doba? Dakle, općenito, sad nemam točno u odnosu na dobu, ali općenito su 7 sati dnevno. Dakle, nešto idu u školu, nešto spavaju. 7 uh-huh. sati su pred ekranima dnevno, što je stravično puno. U Hrvatskoj je manje. Iz 2009. jedno istraživanje je reklo 3 sata dnevno, ali to je 2009. Dakle, sad je 2016. To je sigurno više. Uh-huh. I to je kad pogledamo opet u nekom danu jako puno vremena. Koje onda oduzima i na obiteljskom vremenu i na zapravo razvojno prikladnim aktivnostima koje su dobre za dječji mozak. Uh-huh. Što je možda sa gledanjem televizije uz ručak ili uz dodatnu uh-huh. neku aktivnost? Ok, idemo se malo igrati, slagat puzzle, ali ta televizija je stalno oko nas, uh-huh. šuška, čuje uh-huh. se. Da li se i to računa kao? I to se računa. Uh-huh. Računa se jer je zapravo na neki način stvara pozadinsku buku uh-huh. i zaista je pokazalo se da djeca sporije usvajaju govor, da postoji iritabilnija i agresivnija. Dakle, tu je stalno ta neka buka koja ometa. I čak iako su u nekoj komunikaciji ili u nekoj aktivnosti sa roditeljima, izmijene manje riječi dok je pozadinska buka u pitanju. Dakle, kada završimo sa gledanjem televizora, trebalo bi ga ugasiti.
koristi. Znači cijela obitelj bi ta trebala biti u tišini, bez televizije i biti znači, usredotočena na igru koja je u planu. Tako. Dakle, evo, što im može možda od igara, što preporučiti? Mm-hmm. Evo, da im bude isto tako zanimljivo, a mm-hmm. vjerojatno ovisi o dobi, ali da bude ovako, da budu u trendu, a da opet nisu u televiziji. Tako je. Ono što je za dječji razvoj mm-hmm. najvažnije mm-hmm. i pokazalo se da je najbolje predviđa kasni školski uspjeh uh-huh. je slobodna simbolička igra. Dobro. Dakle, radi se o igri kada dijete ulazi u neke uloge, igra se, proigrava neke situacije, kada glumi da je nešto što nije i slično. Dakle, taj tip igre. On se pokazao da je izuzetno važan i da potiče se taj segment razvoja. Ako govorimo o igrama u koje se roditelji mogu uključiti, dakle, puno je prijedloga od izlaska van, boravka u parku, vožnju biciklom, različitih sportova, kod kuće također različitih društvenih igara. Dakle, zaista je tu čitav spektar mogućih aktivnosti koje se mogu zajedno raditi. No za djecu, recimo, pred adolescencije, slobodna simbolička igra je najdragocijenija stvar koja zaista razvija ih u svim pogledima. Kasnije, naravno, oni se razvijaju i zanimaju ih nekako druge stvari. Dobro. Dakle, treba čim više znači biti sa djecom, raditi s njima. Ako skužimo da previše gledaju televiziju, dakle, komu se mogu obratiti? Da, nije mm-hmm. kasno, vjerujem da nije. Pomoć postoji. Tako je. Mozak je jako plastičan mm-hmm. i naravno mijenja se. Ono što je za najveći broj djece dovoljno je da se ograniči, da se jednostavno, da budemo svjesni koliko vremena se provodi pred ekranima, da se ono ograniči i već u kraće vrijeme zapravo vidimo promjene na djeci. Uh-huh. Ukoliko je problem veći, u smislu da vidimo da dijete ima posljedice u drugim segmentima života, da slabije uči, da se ne može koncentrirati, da ima velike ispade bijesa ili ljutnje. Ukoliko dijete već od ranije ima nekih teškoća, recimo usvajanju govora, ADHD, teškoća uh-huh. sa autističnog spektra osobito, tu moramo biti osobito oprezni i pažljivi i na minimum svesti ekrane. Dakle, ukoliko su problemi veći, onda treba potražiti zapravo podršku stručnjaka kako bilo da se radi o samim reakcijama djece, bilo da roditelj tu treba podršku u postavljanju granica. Da li se u vrtićima, u školama, evo, govori mm-hmm. o tome? A tema je sve aktualnija mm-hmm. i zapravo tek sada vidimo prve posljedice, mm-hmm. a u potpunosti ćemo posljedice vidjeti tek u nekoj budućnosti, jer se tehnologija velikom brzinom razvija i sad se nekako sve više počinje pričati o toj priči, pa do razine da se iz vrtića maknu televizori i ekrani, jer nekako i da se roditelje na neki način educira što to zaista čini dječjem mozgu, jer ga zaista, kada smo previše izloženi ekranima, zaista mijenja način na koji mozak izgleda i način na koji mozak funkcionira i to u lošem smjeru. Dakle, u kojim trenucima dijete baš bira igrice, mm-hmm. televiziju? Kad mu je dosadno, kad je mm-hmm. nesretno, kad je usamljeno mm-hmm. ili kad baš želi nešto naučiti? Mogu biti više razloga. Najčešće zato što im je to užasno zabavno i zanimljivo. Zato što ti pritisneš jedan gumb i odmah dobiješ rezultat. U stvarnom životu malo je drugšija priča, jer moraš se puno više oko nečega truditi. Ponekad vidimo i obrnutu situaciju, da djeca zato što se ne osjećaju dobro, osjećaju se uznemireno, tjeskobno ili recimo ne osjećaju se dobro u društvu ili ih nešto drugo muči, onda bježe zapravo u svijet ekrana. Jer je to svijet kojim je predvidljiv, kojim je poznat, gdje zapravo mogu biti ono što žele biti i osjećati se dobro. Dakle, vidimo i jednu i drugu varijantu i onda se one na kraju najčešće međusobno isprepletu. Dakle, u svemu treba postojati mjera, tako i u gledanju televizije. Tako, da. Recite mi još samo, što je sa tinejdžerima? Evo, gdje mm-hmm. su oni u cijeloj toj priči danas? Dostupan im je i Facebook, mobitel i stalno su na tome. Znači, to se sve ipak isto računa u to da gledaju u ekran. Je. Kod male djece još ih možemo iskontrolirati, jer ipak smo veći od njih. Da. Pa nekako ovako su mobiteli stalno s njima i ne zna šta radi. Kod tineđera to nije moguće, niti je dobro. Da. Dakle, nekako treba im prepustiti dio slobode, ali uvijek biti tu, jer treba još uvijek vodstvo odraslih. Nekako u odrastanje današnjih tineđera i onih i nas nekad uh-huh. je potpuno drukčije i zapravo njihova komunikacija na tim mrežama postaje važan dio njihove socijalizacije. Da. Tako da
tu čak ne bi ni bilo dobro da im se to ukine, jer ih na neki način izoliramo iz onog što je sad uobičajan dio njihovog života i odrastanja i koji se neće tako skoro promijeniti, zasigurno. To će postati nekako dio naših života. I taj nekako virtualni, socijalni. Naravno, uvijek je potrebna mjera. Ako vidimo da nam tineđer ne funkcionira, da ima zbog toga probleme, onda tu trebamo intervenirati. Ali ako vidimo da dijete je pred ekranima, ali je uspjeh ok, nema većih problema, druži se, bavi se sportom, to je u redu, to je zdrav razvoj. Dakle, sve treba biti umjereno. Tako je to. Ja vam se zahvaljujem na razgovoru. Hvala vam lijepa što ste došli.